Pozdrav pratitelji, na početku ovog videa moram vam reći, nažalost, ustvrditi da je ovo prvi video u 3-3,5 godine koliko već stvaram sadržaj na YouTube kanalu, da sam napravio grešku, da smo failali. Što se dogodilo? Dogodilo se to da smo prilikom snimanja ovog videa jednostavno zanemarili činjenicu, toliko smo se pouzdali u GoPro koji 3 godine nije pogriješio i njegov media mod da nismo primijetili da ne snima ton. Dogodio se neki fail i jednostavno pola filma je ostalo bez tona. Poslije smo pokušali to nadoknaditi, ali to više nije bilo to. No međutim, da ne bi propao trud jako dobrih domaćina, simpatičnih domaćina koji su se toliko potrudili, ja ću vam u ovom trenutku, ovom zgodom, prikazati video koji zapravo nije trebao izgledati tako. Prikazat ću vam neke zanimljive momente u offu, pa ćemo dodati glazbu. Žao mi je što je s nama bio i popularni pjevač Giuliano, tako da jednostavno bilo bi loše da ga prikažemo njega ili sve što se događalo, na primjer, na ovakav način. Ima stvarno dobre spize i ljudi su prva liga. A hvala vam lipa, Džibo! Ali gospođo, ja vam nisam Džibo, ja sam Giuliano. A skužajte, Džibo! Mislim da bi bilo loše da se zezamo sada i da na ovakav način snimamo u offu. Da dođemo, Sapa i ja ode u studiju, uzmemo neku bocu rakije i da jednostavno ubacujemo svoj glas gdje ne treba. Nemojmo raditi cirkus od jednog dobrog događaja. Ja se ovom prilikom samo ispričavam ekipi iz Vida i obećavam da ću ovo ljeto snimiti ponovno i Vid i Naronu. Snimit ćemo i Opuzen, dodat ćemo toj priči Maraton lađa, lov na jegulje, bit će opet gastronomije. A da ne propadne ovaj materijal, pogledajte čisto što možemo izvući od onog snimljenog. Uživajte u slast. Ekipa, evo snimamo jednu novu priču, domaću priču. Čuli ste za Vid, čuli ste za Dreno Naronu, a možda niste čuli za Raštikijad Sapa. Tako je, to je jedna kulturna manifestacija, sjećanje na biljku koja je odhranila naš narod u ovim područjima, a i šire na Mediteranu, to je jedna žilava biljka koja uspijeva i na niskim i na sušnim terenima, tako da ona je bila u staro vrijeme nešto što je bila osnova hranjenja. Mi smo danas ovdje imali nekakve ambicije snimiti puno toga s obzirom da je bogato arheološko nalazište i sve, međutim već vidimo da ćemo to samo danas najaviti, da nećemo imati vremena, da ćemo morati doći to i obraditi baš kako treba. Prijatelji, možete predstaviti našim pratiteljima. Dobar dan, dobrodošli u Vid, zovem se Josip i dobrodošli na Raštikijadu. Pratite se kanala Jurica Galić-Juka. Naravno, uvijek, od početka. Slušaj, reci mi, to se danas točno događa, danas će biti ocjenjivanje ko je najbolji u spravljanju raštike, je li? Raštika tako poznajemo, tako je. To je bilo neko sirotinsko jelo, domaće, danas je... Svi vole raštiku i dolaze radi toga samo u naše mjesto na dane raštike. Koliko ekipa ima danas? Danas ima 19 ekipa i svi su došli se zabaviti fino. 2 godine nije bilo radi covida. Evo ove godine smo tu sve puno i nadam se da se uživate i dobro zabavite. Imat ćemo profesionalne ocjenjivače. Tako je, profesionalne kuvare iz doline Neretve koji će ocjenjivati današnje ekipe. Odlično. Evo danas shvatite ovaj dio kao jedan opušteni vlog, a što se tiče povijesne strane, što se tiče maratona na lađi, to sljedeći put, pa ajmo krenu malo vidjeti šta se nudi. Evo imamo još jednog čovjeka koji želi nešto reći za televiziju. Ne, mora tebe pitati nešto. Koja je bolja raščika, ovaj ili Imotska? Pa naravno, naša iz doline Neretve. Eto, Imoćani dragi, čuli ste, ovo je po meni neka rukavica bačena, da se vidi koja je bolja. Izazvam je rat sa Bosancima, gdje je bolje ćevap. Ajde, Juka, snimi, reci da je najbolje ćevap po Splitu. Sad je s Imoćanima problem, eto ti ga na. Moramo malo ljude da se animiraju, da se dignu iz ovoga ništavila, pa već smo milijon puta rekli, svaka emocija je dobra emocija, tako da i malo krka proključa, dobro je, živ si onda, živneš. Koliko još? Gotovo. Gotovo? Gasio sam. Zna da te nagradi nekoj. Bitno je učestovati. To je to. Yeah.
Ekipa, vidjeli ste Raštikijadu, dakle danas je opušten jedan vlog, da vidite čisto jedan pučki događaj. Međutim, ja koristim ovu priliku zapravo da najavim specijal koji ćemo snimati ovdje u 8. mjesecu kad bude festival Lađa na Neretvi. Snimit ćemo onda i drevnu naronu, snimit ćemo vid i snimit ćemo sve zanimljivosti. Evo, kratke crte, prijatelju, recimo, što, evo, čisto jednu lokaciju ćemo proći da eto, malo zagolicamo maštu naših pratitelja. Šta ovdje možemo vidjeti na ovoj lokaciji? Da, ovdje se nalazimo na lokalitetu starokršćanske bazilike, koja je bila impozantna građevina, 30x25, a tu se nalazi na njezinim ostacima nastala je crkvica Svetog Vida, on je zaštitnik mjesta, to je danas od nje ostalo, a okolo možemo vidjeti ostatke te drevne starokršćanske bazilike. Hajde samo da vidimo to. Tu. Evo, pokazao bi jedan poseban vamo nalaz, to je krstionica. Krstionica. Može. Koja je posebna, pa evo, ta lokalitet je dosta poznata. Evo, idemo nju vidjeti. To je ta osmerokutna krstionica. Ovdje možete vidjeti stepenice, odnosno ulaz izlaz s jedne druge strane. Simbolika je ta da čovjek ulazi u krstionicu i potom se rađa kao novi čovjek u toj vodi i onda izlazi iz nje kao nanovo rođen čovjek. Dobar dan i dobrodošli u Arheološki muzej Narona. Nalazite se sada u prvom hrvatskom muzeju koji je sagrađen in situ, odnosno na samom nalazištu. Ovdje vidimo kartu sa ranim rimskim carstvom i položaj Narone koja je bila smještena u provinciji Ilirikum Dalmacija. Narona se spominje već u 4. stoljeću prije Krista kao grčki emporion, odnosno trgovište, a svoj procvat doživljava u 1. stoljeću prije Krista kada postaje rimska kolonija, kolonija Julija Narona. U 1. stoljeću prije Krista u Naroni je izgrađen hram posvećen prvom rimskom caru Oktavijanu Augustu. Hram je porušen prijelazom 4. na 5. stoljeće i 1500 godina se nalazio ispod zemlje da bi ga 1995. godine u mjestu Vid pored Metkovića otkrio arheolog Emilio Marin. Nalazimo se ispred hrama, odnosno ispred statua koje su pronađene u hramu prvog rimskog cara Augusta i ovdje vidimo predivnu kolekciju od 15 statua koje datiraju iz 1. stoljeća prije Krista do 1. stoljeća naše ere. Centralna statua je car August prikazan u jednom svečanom vojnom oklopu, sa desne strane su članovi njegove obitelji, a sa lijeve strane njegovi nasljednici i nasljednice. Muzej je izgrađen na nalazištu i sve ove statue i sav materijal koji vidite nalazi se ovdje od 1. stoljeća prije Krista. U muzeju imamo preko 900 nalaza, a to su novci, keramika, predmeti svakodnevnog života, nakit, posude, razni predmeti koji svjedoče o bogatoj kulturi rimske baštine u mjestu Vid. Brudet, jegulja i žaba, sad pa naravno u krivom trenutku otišao zapaliti cigaretu, zato ćemo Đuka i ja umjesto njega pojesti, šta ćemo štete da se ladi, jel? Gašit ćemo kameru, jel? Nema smisla sad da se jede da snima, javit ćemo domove na kraju. Snima ja, danas mi sude zbog ljubavi lude i svira čovjek na onu trumbetu i ja gledam sad ću Đulijanu pusti na ovo da čuje, jel, trubu, nema tona. Ja govorim sapa, draga ti Boga, nema tona, snimali smo 2 sata, nema tona. Ljudi su nam zvali da dođemo ovdje, poprati feštu, nema tona. A čovjek taman dolazi sa... Pune ruke pusti. I još jedna kesa tamo ima. Jeste poslali dol na glasanje, jeste? Jeste nadate čemu? Nadamo se prvo mjesto. Nama da nas tebi uprivate sve strane. Skromnost prije svega. Dobar je, prvi put smo tu. 12, 11, 11. Evo vidite, ovdje ocjenjivanje. Svaki ovi
svaka ova tečaja znači nas određeni brojem, ekipa što radi, što je u žiriju, ne zna ko i za koje broja stoji, tako da neovisno ocjenjuju, idu tečaj do tečaja i ocjenjuju koja je raštika bolja. Ja sam profesionalni košarkaš. Sad ćemo to sve reći. Vi ste jedan od sudaca, tako? Nisam. Niste. Ja sam član ekipe. Pa član ekipe. Ali inače sam gastronovinar i 5 godina sam master šef piš, imam rubrike u novinama, knjige o gastronomiji. Pa predstavite nas. Ja se zovem Radovan Marčić, inače sam zajebant. Nešto kao i mi od prilike. Hoćete to da maknemo? Nećemo. Reci nam šta se ocjenjuje, šta gledate prilikom? Pa nama su rekli samo da gledamo okus. Samo okus? Da. A okusi su faulovi razni, neko stavi previše, od ovog što sam probao pola recimo, malo više od pola. Previše raznih pojačivača okusa što bi ja diskvalificirao da se mene pita. Onda imaju ljutine koje je dobro, to je karakteristika doline Neretve. Ali su neki preljuti, nema veze s raštikom, više ništa čim. Za opći dojam, gamborčići, idemo dalje. Treće mjesto osvaja Plava Kamenica. A ti se čašu. A, reka si bila, ćeš prvo mjesto osvoji, svi ćemo se gori. Ovo je sve za tebe. Drugo mjesto osvaja Udruga Ribarska noć Ploče. Ja prvo zahvaljivam organizatoru što smo na ovako velikom fešti, domaćinstvu i svem ostalom sve najbolje želim i da do godine se vidimo na istom mjestu. Prvu nagradu stručnog žirija osvaja Binarija Veraja. Nagradu će uručiti predsjednica stručnog žirija Dana Paponja. Sada smo zbrojili ocjene od stručnog žirija i vas natjecatelja. Treće mjesto osvaja sportska udruga Sveti Staž. Drugu nagradu osvaja, evo ponovo, Binarija Veraja. Evo došli smo i do glavne nagrade. Grand Prix Raštike osvaja ekipa Kako Bilo. Nagradu će dodijeliti naš gradonačelnik Dalibor Milan. Hvala lipa, nosili smo stvari u auto, nismo iskušali se od prvi. Volim kuvati. Volim piti, ljubiti. Reci mi samo koja je tajna vaše raštike zbog čega ste pobjedili? Pa dovoljno smo žene da kuvaju, mi smo pili i uživali u suvom. Sve ste čuli, bez žena nema ništa. Ništa ekipa, bilo je ovo super. Posnimili smo malo, izaći na kanalu, mogli smo imena Jurica Galić, Juka, ova cijela priča. Čisto onako s gastronomske strane, a dolazimo ovdje u 8 mjesec, druga subota, pa se dobro upamti, a festival Lađa, posnimit ćemo drevno naravno.